Reprezentacija do 21 godine započinje novi ciklus u kojem će pokušati dohvatiti Europsko prvenstvo koje se 2019. godine održava u Italiji i San Marinu. Izbornik Nenad Gračan isprobao je 20 igrača u prijateljskom ogledu protiv Slovenije u Nedelišću pred oko 1000 gledatelja, a pokus je bio uspješan, završilo je glatkom pobjedom naših 3-0. Zanimljivo, sva tri gola postignuta su lijevom nogom. Počeli su na golu Posavec u posljednjoj liniji Bosec, Prce, Čaleta Car i Bočkaj, Šunjić i Bašić kao posljednji u vezi, te Ćorić, Vlašić i Fiolić iza leđa isturenog Brodića. Vlašić je bio najaktivniji i na početku u četvrtoj minuti uputio je prvi udarac u okvir, a u šestoj minuti njegovo ubacivanje bilo je previsoko za Brodića. U desetoj minuti Fiolić je dobro proigrao Brodića, ali Slovenci to odbijaju u korner. Nakon dužeg vremena terenske inicijative u kojem nije bilo udarca prema golu, u 29. minuti Fiolić je pokušao, ali njegov udarac odlazi pored gola. Hrvatska do prednosti stiže u 33. minuti. U guži u 16. najbolje se snašao Ante Ćorić i pogodio za 1-0. Ante Ćorić. Nastavio se pritisak i poslije toga u 35. minuti vidjeli smo potez utakmice. Toma Bašić pogodio je Same Rašlje za 2-0. Slovenci nisu stigli u najboljem sastavu, a ovi koji su zaigrali su prilično sramežljivo u 36. minuti, jedini njihov pokušaj u okvir, ali Posavec nema problema sa ovakvim udarcem Ožbolta. U 38. minuti opet kombiniraju Brodić i Fiolić, ovaj put traže igranje rukom 11-terac, no sudac Igor Križarić kaže da nema ništa od toga. I za kraj prvog poluvremena u 44. minuti odličan pokušaj Boseca, Slovenci su to uspjeli nekako blokirati pa je završilo i to u udarcu iz kuta. Za početak drugih 45 minuta Nenad Gračan odlučio se za postavu s Grbićem na golu. U posljednjoj liniji sad su bili Cerovec, Čaleta Car, Prce i Bočkaj. Balić i Knežević bili su zaduženi za sredinu terena. Ispred njih, uz Ćorića i Fiolića i Vlašića, našao se i Murić. A u nešto sporijem drugom poluvremenu najaktivniji je bio Bočkaj u 49. minuti. Njegov je pokušaj zaustavio slovenski vratar pa je ostalo 2-0. A u 59. minuti baš je Bočkaj proigrao Fiolića, čiji snažan udarac ide malo pored gola. Od 60. minute na terenu su bili i Katić, Vojković i Mamić, a od 62. i Bosančić jer se dogodila ozljeda Bojana Kneževića. Veznjak Dinama izvukao je deblji kraj u jednom startu Dejana Vokića. Hrvatska je dalje pokušavala napadati preko lijeve strane u 66. minuti. Mamićevo ubacivanje Vojković nije pretvorio u pogodak. Bočka je ulaskom Mamića preselio više prema napadu. U 69. minuti oprobao je udarac, ali nije bilo preciznosti. A u 77. minuti Robert Murić postavlja konačnih 3-0. Naši su nogometaši uzeli loptu Slovencima na sredini terena. U brzom protunapadu Murić je imao dovoljno vremena da se namjesti na svoju ljevicu i da pogodi dalji kut. Za kraj još izdvajamo 85. minutu. Nikola Vlašić izveo je slobodnjak, išlo je to izravno prema golu, ali ostalo je konačnih 3-0. Izbornik Nenad Gračan može biti zadovoljan viđenim. Do početka kvalifikacija ima još gotovo pola godine. Hrvatska igra u kolovozu protiv Moldavije. U skupini su još Češka, Grčka, Bjelorusija i San Marino, pa to na prvi pogled izgleda jednostavnije nego prošli kvalifikacijski ciklus u kojem su u hrvatskoj skupini bili još Španjolska i Švedska. Možemo biti zadovoljni s ovom utakmicom, igrači su zaista odigrali i odgovorno i kvalitetno, pobjedili smo, imali smo još šanse, međutim ono najvažnije od svega da smo se okupili, da smo se našli, da igrači neki se dugo nisu vidjeli s obzirom da se radi o jednom novom ciklusu o novim igračima i mislim da ono što je najvažnije od svega da napravimo do početka kvalifikacije još jedno okupljanje na neki način da se i profilira i momčad i napravimo rezultate koje se nas i očekuju. Vi ste isto prvi put sada sa ovom reprezentacijom, nova je generacija. Što ste vidjeli, što možemo očekivati, koji su neki najviši dometi? Nešto je lakša skupina ovaj put nego prošli put s vama? Pa dobro, uvjetno rečeno da je lakša. Ne, treba naglasiti da smo ova dva ciklusa osvojili puno bodova s našim nastupima, da smo se digli za 10 mjesta što se tiče FIFA-ine, odnosno UEFA-ine ljestvice i da se nalazimo u drugom potu.
sigurno da samim tim smo izbjegli te reprezentacije iz drugog pota. Imamo Češku koja je neugodna, koja je uvijek dobra, koja ima dobru školu nogometa. Imamo Grke koji će sigurno biti opasni, međutim najvažnije od svega da mi budemo kako treba, odnosno da naši igrači volio bi da više igraju, da imaju više kontinuiteta u klubovima, jer nam je to vrlo bitno kad sastavljamo i reprezentaciju da ima jedan kontinuitet. Ozljeda Kneževića? Pa dobro, ne znam šta se desilo, žao mi je sigurno, nadam se da nije ništa ozbiljno i da će se moći priključiti normalno svom klubu. Odigrali smo jednu dobru utakmicu, pobijedili smo sa 3-0, ništa, zadovoljan sam i sretan sam zbog svog pogotka. I ništa, čekamo sljedeće okupljanje da potvrdimo i samo da nastavimo ovaj pobjednički niz. Tek ste se okupili u ovom novom ciklusu, ali čini se da se jako dobro poznajete između sebe. Kako je tebi surađivati sa ostalim igračima? Pa je, znamo se iz mlađih kategorija, prošli smo sve selekcije zajedno. S nekima sam i igrao u klubu. Tako da ima kemije između nas i jednostavno ništa, nastavit ćemo ovako i to je to. Provede nas malo kroz svoj pogodak. Pa ništa, Fran Brodić mi je dobro dodao. Prvo sam mislio oči na desnu, vratio sam se na svoju lijevu i opalio i pogodio.